Mala pobjeda za posrnulog tajkuna Ivicu Todorića i pljuska državnom odvjetništvu. Više od 1 milijun eura platili su vještačenje koje su danas odbio kao dokaz. Nakon fijaska DORH-a pada li ova optužnica za veliki Agrokor? Piše Goran Latković. Ključni dokaz u aferi Agrokor pao je na Županijskom sudu. Optužno vijeće najskuplje vještačenje u Hrvatskoj proglasilo je nezakonitim dokazom. Ovo je pobjeda, ovo je mislim jedna veličanstvena pobjeda. Mi smo naravno veseli zbog toga i ponosni smo. Iz svega ovoga je proizašli su dokazi, razumijete, i tako dalje, da je u stvari to jedan montirani politički proces koji je montirao Plenković i njegova banda. Porezne obveznike vještačenje koštalo više od 1 milijun eura. Radio ga je Ismet Kamali, poljska tvrtka KPMG. Obrana ga od početka osporava i sada je izbačeno iz spisa, kaže odvjetnik Nobilo. Ključni razlog je što Kamal Ismail je u manjem dijelu radio to vještačenje, a u najvećem i odlučujućem dijelu su radili zaposlenici KPMG Hrvatska, koja je istovremeno radila za privremenu upravu Agrokora i zato bila plaćena. Vještak mora biti neutralan. Odluka o nezakonitosti ključnog dokaza je nepravomoćna. U državnom odvjetništvu još se nadaju da će stvari krenuti u njihovu korist. Državno odvjetništvo ima pravo žalbe na tu odluku i svakako ćemo uložiti žalbu Visokom kaznenom sudu. Ukoliko bi ova odluka bila potvrđena od strane Visokog kaznenog suda, mi mislimo da će biti, tada državno odvjetništvo ili odustaje od optužnice ili mora povjeriti vještačenje nekom zaista neovisnom, što znači da će se iz novca poreznih obveznika to vještačenje ponovno platiti. I još za nekoliko godina odgoditi početak suđenja. Vještak Kamal na sudu je ispitivan kao svjedok, a ne kao stručnjak. Todorić je njegovo svjedočenje prošli tjedan nazvao sramotom za državu i tužitelje. Kog su doveli? Kakvog su čovjeka doveli? Pa ste, niš ne zna, niš ne. I sam je nekakav zgužvan, nikakav nestručan, ni fakultetni izvan. Ma mislim, čudo jedno. Nema reakcije iz vlade ni od glavne državne odvjetnice. Zlata Hrvoj Šipek Nacionalu je u siječnju rekla da će kazneno prijaviti odgovorno u DORH-u padne li to vještačenje na sudu. A ovako je govorio predsjednik vlade 2017. kada su odobrili 5 milijuna kuna za vještačenje koje je danas proglašeno nezakonitim. Vrlo jasno pokazujemo da je vladi Republike Hrvatske u interesu na zakonit način, institucionalan način, pomoći nadležnim institucijama u Republici Hrvatskoj da do kraja rasvijetle sva zbivanja u Agrokoru i vezanim za Agrokor, te naravno, ukoliko je to potrebno, pokrenu i odgovarajuće kaznene postupke. Optužnica koja Todorića i još 14 njegovih suradnika tereti za izvlačenje 1,2 milijarde kuna iz Agrokora nije potvrđena ni 6 godina nakon pokretanja istrage. U slučaju Mali Agrokor Todorić se branio sam i pravomoćno je oslobođen. Laku noć. Ćao.